Žena je najčudesnije biće na svijetu. Ona nosi tihi teret mudrosti, ljubavi, borbe, sumnje i snage koju rijetko pokazuje naglas. Žena posmatra svijet ne očima, nego intuicijom. Njena emocija je najosjetljiviji radar koji postoji. Ona zna kada je neko lažan, kada je neko skriven, kada neko glumi ljubav, kada neko krije namjere, kada neko živi iz straha ili iz ega. Žena dugo šuti kada nešto boli. Ona ne reaguje odmah. Ona se prvo nada, onda voli, onda prašta, onda pokušava, onda se pita šta je mogla bolje, onda se nada još jednom, a tek onda odlazi. I kada ode, niko ne može reći da nije dala šansu. I zato je odlazak žene najtiši oblik hrabrosti. Nije odlazak poraz. Odlazak je najviša verzija samopoštovanja. Žena ne odlazi kada prestane voljeti. Žena odlazi kada prestane biti voljena. Muškarac često misli da je žena slaba, da je emotivna, da je dramatična, ali ono što većina nikada ne shvati jeste da je žena emocionalno sposobnija od većine ljudi. Ona može osjećati, razumjeti, voljeti, opraštati, ali isto tako može rezati, distancirati se i stati kada je povrijeđena. Žena nije jaka zato što želi biti jaka. Žena je jaka zato što je morala biti jaka. Od djetinjstva, od odnosa, od porodičnih rana, od ljubavi koja nije donijela ono što je obećala. Žena zna kako izgleda kada daje sve svoje srce, a zauzvrat dobije tišinu. Ona zna kako je kada brani ljude koji je ne bi odbranili. Ona zna kako je kada nosi breme koje niko ne vidi. Takva žena ne nosi ego. Ona ne mora biti u pravu. Ona ne mora pobijediti. Ona želi mir. Ona želi sigurnost. Ona želi da neko kaže, ne brini, tu sam. Žena kada voli, voli duboko. Ali kada se povuče, povuče se nepovratno. Nema više dokazivanja, nema više objašnjavanja, nema više moljenja. Žena ne moli ljubav, žena daje ljubav. Ali kada joj ljubav prestane biti sigurno mjesto, ona ne živi u ratu. Sve se u ženi mijenja kada nauči najvažniju lekciju, da ne mora biti svima dobra. Žena koja prestane intenzivno ugađati svima, počinje živjeti, jer ugađanje nije dobrota, nego strah od odbacivanja. Žena koja bira sebe i svoj mir nije egoistična, ona je slobodna. Sloboda žene ne znači bijeg. Sloboda žene znači jasnoću. Ona zna koga voli, ali zna i koga više ne može pustiti blizu. Najveća transformacija žene nastaje kada prestane popunjavati praznine koje drugi ostavljaju u njoj. Ona prestaje tražiti potvrde, prestaje tražiti aplauz, prestaje pokušavati dokazati svoju vrijednost. Kada žena shvati koliko je dugo bila umorna, ona shvati i koliko je dugo bila jaka. Umor nije slabost. Umor je znak da je preživjela period za koji nije imala podršku, ali je imala dušu. Svaka žena nosi svoje rane, svoje strahove, svoje tuge i svoje pobjede. Ona zna kako je biti povrijeđena u tišini. Zna kako je izgubiti sebe u pokušaju da nešto spasi. Zna kako je biti jaka dok se raspada unutra. I zato žene uče sporije nego muškarci kada je riječ o odustajanju. Ali kada odustanu, to nije poraz, nego oslobađanje. Jer žena nikada ne odustaje lako. Jedna od najvećih snaga žene nije u tome da izdrži bol, nego da odluči da više neće živjeti bol. I tu se desi prekretnica. Žena se ne mijenja kada život postane lakši. Ona se mijenja kada odluči da više neće trošiti snagu na nešto što je uništava. Žena uči razlikovati ljubav od navike, brigu od manipulacije, pažnju od kontrole, slobodu od straha. Ona zna kada neko glumi ljubav, ona zna kada neko glumi poštovanje. Ona osjeti kada neko govori istinu, ali joj tijelo kaže, ovo nije tvoj put. Žena više vjeruje intuiciji nego riječima. Riječi joj mogu laskati, ali intuicija joj govori istinu. Niko ne može slagati ženu koja je jednom zamrla u ljubavi. Ona zna prepoznati nijanse. Ona može prihvatiti istinu i kada boli, jer istina oslobađa, a laž joj jede dušu. Žena zna kada je ne poštuju. Ona to ne mora čuti. Ona to osjeti u tonovima, u odsutnosti, u nebrizi, u nedosljednosti, u neizgovorenom razgovoru. Njen najveći radar je emocionalna percepcija. Kada žena prestane analizirati i počne posmatrati, tada postaje najopasnija verzija sebe. Ona više ništa ne pokušava dokazati. Ona više ništa ne objašnjava. Ona bira distancu. I ta distanca nije zid. Ta distanca je dio njenog samopoštovanja. Žena koja umiri ego postaje tiha, a tiha žena je neprijatna ljudima koji žive od drame. Drama se hrani reakcijama. Tišina se hrani snagom. I zato žena zna, ignoriši ono što te ne gradi. Ne pokušavaj liječiti ono što te povrijedi. Ne pokušavaj dokazati nešto onome ko te ne vidi.
Neka tišina bude tvoja najveća pobjeda, jer ona štedi tvoj nervni sistem. Najpametnija žena ne žuri u odnose, ne žuri u borbu, ne žuri u razgovor. Ona čeka da vidi ko je ko. Vrijeme je njen najbolji sudija. Ako je osoba prava, ostaće. Ako nije, raspast će se bez ikakvog napora. Žena koja nauči slušati svoje tijelo zna kada nešto nije dobro. Tijelo uvijek reaguje prije uma. Kada se žena osjeća napeto, nervozno, iscrpljeno, to nije ljubav. To je emocionalni alarm. Žena ne traži savršenu ljubav. Ona traži sigurnu ljubav. Ne traži savršene ljude. Ona traži iskrene ljude. Žena polako shvata da nije stvar u tome da pronađe ljubav, nego da pronađe svoj mir. Mir je ono što žena traži cijeli život, ali često ga traži tamo gdje ga nema. Ne zato što ne zna, nego zato što se nada. Žena je uvijek sklona nadati se. Ona voli ideju da će ljubav promijeniti stvari, da će briga izliječiti rane, da će razumijevanje donijeti harmoniju. Ali život je mudriji od nade i to je najteža lekcija koju žena mora naučiti. Ako ljubav ne donosi mir, to nije ljubav. Ako odnos ne donosi sigurnost, to nije odnos. Ako riječi ne postanu djela, to nije briga. Žena koja shvati razliku između obećanja i realnosti postaje emocionalno zrelija. Odrasla žena ne sluša što joj pričaju, ona posmatra kako joj žive. Žena koja nauči voljeti sebe, prestaje se zadovoljiti sitnim pažnjama. Njoj više ne trebaju komplimenti, emocije koje traju samo preko poruka, nejasni odnosi, polovična ljubav, nedosljedna pažnja. Ona želi jasnoću, prisutnost i sigurnost. Ona želi ritam koji je stabilan, ne želi intenzitet koji brzo nestane. Najveća želja žene nije savršen muškarac. Njen najveći san je stabilna osjećajna sigurnost, emocionalna lojalnost, partnerstvo koje ne traži da se žrtvuje do iscrpljenosti. Ona želi osjećaj da ne mora sama sve nositi. Žena želi biti jaka, ali kada je voljena, ona voli biti mekana. Žena ne želi biti ratnica svaki dan. Ona želi dom u kojem može odložiti oklop. Žena shvata da muškarac koji je voli ne mora biti savršen. Mora biti iskren, mora biti prisutan. Mora biti čovjek koji zna šta znači emocionalna lojalnost. Nije muškarac onaj koji priča o ljubavi. Muškarac je onaj koji donosi sigurnost i štiti mir žene. Kada žena prestane tražiti da je neko razumije, ona počne birati ljude koji je prirodno razumiju. Niko ne može naučiti ženu da bude voljena na silu. Ljubav mora teći, a ne se moliti. Energija mora biti uzajamna, a ne jednostrana. Žena koja nauči emocionalnu distancu je najopasnija, jer ona može voljeti, ali se ne boji izgubiti. Ona može biti prisutna, ali zna hodati. Ona može pružiti sve, ali zna kada to sve više nije zdravo. Distanca nije hladnoća, distanca je zaštita. Najljepši trenutak u životu žene je kada prestane dokazivati nekome ko je već odlučio da je ne vidi. To je trenutak emocionalnog oslobađanja. To je trenutak kada žena prestane pokušavati popraviti nešto što je emocionalno mrtvo. Žena kada nauči da nešto ne može spasiti, ne buni se, ne moli, ne raspravlja. Ona se povuče. Njeno povlačenje je najtamnija i najčistija transformacija koju neko može doživjeti. Povlačenje žene nije bježanje. To je završetak borbe koju je vodila sama. Žena se ne mijenja kada je srećna. Ona se mijenja kada prihvati da je dugo bila nesrećna. I tada emocionalno sazrijeva. Shvati da je ljubav bez poštovanja nemoguća. Shvati da odnos bez odgovornosti boli više nego samoća. Shvati da hrabrost nije u izdržavanju boli, nego u prekidu onoga što boli. Žena uči da je odgovornost ono što joj daje samo poštovanje. Odgovornost prema sebi znači prestati tolerisati ono što je emocionalno iscrpljuje. Prestati otvarati vrata ljudima koji samo uzimaju. Prestati razgovarati s ljudima koji je nikada neće razumjeti. Najveći mir žene nastaje kada shvati da ne mora svima objašnjavati ono što osjeća. Ne mora se boriti da je neko razumije. Ne mora se dokazivati. Ona počne živjeti bez tereta uvjerenja da je njena vrijednost skrivena u tuđim reakcijama. Žena uči da njen život ne mora izgledati kao život drugih žena. Ona ne mora imati iste snove, iste odnose, isti put, isti prioritet. Ona ima svoj tempo, svoju dušu, svoje želje, svoju dinamiku, svoje vrijeme sazrijevanja. Njena najveća pobjeda je sposobnost da ostane mirna u svijetu koji traži reakciju. Snaga žene nije glasna. Snaga žene je stabilna. Snaga žene se vidi u njenom fokusu, njenom dostojanstvu, njenoj tišini i njenom hodu koji nikada ne žuri, ali nikada ne staje.
Pretplati se i klikni na zvonce.